što sam govorio u svom političkom osvrtu na centru zbivanja, prije svega zahvala saborskim zastupnicima parlamentarne većine na jasnoj potpori, jedinstvenoj potpori novim članicama i članovima Vlade, dakle gospodin Šimpraga, gospodinu Filipoviću i gospodinu Piletiću, koji su, kao što znamo, od petka postali novi ministri, 77 glasova za, različit broj glasova protiv, govori o tome da oporba nije bila do kraja niti koherentna, odnosno oni koji su glasali, dakle, praktički nema ništa protiv ministara, a oni koji su glasali, bilo ih je malo, svega trećina zastupnika, što govori o jasnoj i stabilnoj parlamentarnoj većini i podrška radu Vlade, naravno, na svim poljima. Što se tiče međunarodnog praznika rada, drago mi je da je ministar Piletić govorio sa mnom jučer, bio u Maksimiru, da se družio sa radnicima, družio s predstavnicima sindikata. On je otišao tamo kao novi ministar rada, ali ministar sa punim koferima postignuća svoje Vlade, kada je riječ o socijalnom dijalogu, kada je riječ o konzistentnom povećanju plaća, bilo niz navrata kroz osnovicu od 2016. na ovom, ukupno je porasla plaća, evo primjerice za državne i javne službe, više od 23% samo na temelju osnovice. Tu su još i koeficijenti, tu su još i granski ugovori, tu su još posebni sporazumi, tu su dodaci, tu su porezna rasterećenja i možemo konstatirati kako smo konzistentnom politikom povećanja plaća u proteklih nekoliko godina povećali plaće po različitim sektorima među 25 i 40%. Kada to usporedimo sa inflacijom koja je bila u razdoblju 16. do kraja 21. onda je jasno da je rast plaća bio veći nego rast cijena. Dakle, napravili smo upravo ono što smo i obećali, povećavali ekonomski, ta poznata muzika, ekonomski standard i socijalni standard naših građana. To dovodim u vezu i sa prošlotjednim dogovorom sa sindikatima, sa željom da nastavimo dijalog na tu temu već krajem turističke sezone, odnosno ovog intenzivnog dijela turističke sezone na ljeto. Što se tiče ostalih tema, važno je spomenuti i prošlotjednu sjednicu Vlade Republike Hrvatske na kojoj smo usvojili niz važnih dokumenata, novi nacionalni program reformi koji se nastavlja na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Kao što znate, svakih 6 mjeseci imamo prolazna vremena za ispunjavanje upravo onih ciljeva reformskih koje smo postavili u nacionalnom programu i nakon toga, temeljem ispunjenih ciljeva i dobro ocjenjenih od strane Europske komisije, tražimo doznake novih po 700 milijuna eura, dakle kada su dobili 818 milijuna eura avansa, da tražim novih 700 milijuna koje bi trebali uslijediti tijekom sljedeća 2 mjeseca i na kraju ovoga semestra, dakle do 30. lipnja, ispuniti 25 reformskih ciljeva i tražiti novih 700 milijuna za projekte u idućem semestru.